Ljubav bi trebala biti podrška, nešto što nas čini boljima. Ako osjećaš strah ili nelagodu od svog partnera, to nije ljubav. Poštuj sebe i svoje osjećaje. Nemoj šutjeti. Ako si svjedok elektroničkog nasilja ili ako si žrtva, hrabro progovori. Razgovaraj s prijateljima, učiteljima ili roditeljima. Svaki glas ima snagu promjena. Postavi granice online. Ne dopusti da te netko povrijedi i kontrolira putem društvenih mreža. Svi imamo pravo na privatnost i sigurnost. Budi potpora svojim prijateljima. Ako primitiš da neko pati ili prolazi kroz nasilje, pruži podršku. Ponekad jednostavan razgovor može napraviti veliku razliku. Pametne i zdrave veze temelje se na poštovanju i međusobnom povjerenju. Ne dopusti da elektroničko nasilje iskrivi ideju ljubavi. Traži onu pravu, zdravu ljubav. Sram i strah često drže ljude u tišini. Nemoj se sramiti reći svoju priču ili podržati priču drugoga. Razbijmo tišinu oko elektroničkog nasilja. Internet je moćno sredstvo, ali s njime dolazi odgovornost. Razmišljaj prije nego što obaviš nešto što može povrijediti druge. Ljubaznost online jednaka je onoj kao u stvarnom životu. Svaki pojedinac zaslužuje sretnu i zdravu vezu. Ne pristaje ništa manje od toga. Ako osjećate nešto povrijeđuje, ti zaslužuješ bolje. Ti zaslužuješ bolje. Zaslužuješ bolje. Ti zaslužuješ bolje. I ti zaslužuješ bolje. I ti zaslužuješ bolje. Zaslužuješ bolje. I ti zaslužuješ bolje. I ti zaslužuješ bolje.